Evo, hvaljen Isus i Marija svima. Ja sam Mateja. Od večeras počinjemo sa na neki način trećom cjelinom, a ona se zove duboka molitva. Jedan redovnik je lijepo rekao da nema na svijetu ničega ugodnijeg i slađeg od trajnog razgovora s Bogom. To je ono što se stalno u domu molitve naglašava i što ćemo naglašavati dok god postoji dom molitve, i ne samo dom molitve, nego dok postoji naša želja u hodu s Bogom. Znači, odnos s njim je jednostavno temelj za svačiji duhovni život. Dakle, taj trajni razgovor s Bogom utječe na naše duhovno napredovanje, na rast i zajedništvo s Bogom. Kada smo mi u odnosu s Bogom, nemoguće je da ne rastemo, da ne napredujemo. Kao kada imamo odnos sa nekom osobom, nemoguće je da naš odnos ne bude prisni, i tako isto s Bogom. Kad smo prisni s Bogom, jednostavno u nama sve raste, buja, cvate, sve je puno bolje. Rekla bih da je na neki način duboka molitva preduvjet za dobru zagovorničku molitvu. A vi ste do sad prošli zagovorničku molitvu, sad se na neki način vraćamo korak nazad. Idemo prvo proučiti što je duboka molitva, kako bi mogli što bolje i učinkovitije zagovarati. Uglavnom, danas ćemo se bazirati na ovu prvu stavku, a to je molitve za jačanje našeg unutarnjeg čovjeka. Kroz sljedeće ponedjeljke će se obrađivati teme kao što su zajedništvo s Duhom Svetim, molitveno čitanje riječi i korištenje Božjih imena. Dakle, danas smo usredotočeni na molitve koje potpomažu jačanju našeg unutarnjeg čovjeka. Pavlova molitva u poslanici Efežanima, slajd je tu. Znači Efežani 3:14-16. Pavao piše: zato prigibam koljena pred Ocem, od koga ime svakom očinstvu na nebu i na zemlji. Neka vam dadne po bogatstvu slave svoje, ojačati se po duhu njegovu u snazi za unutarnjega čovjeka. Dakle, ova rečenica je baš jednostavna. Sjećam se onako iz početka kad sam čitala ovako ove rečenice, takvih ima mnogo u poslanicama, pročitala bi jednom pa bi onako stala šta? Onda pročitam drugi puta, zato prigivam koljena pred Ocem, od koga ime svakom očinstvu na nebu i na zemlji, neka vam dadne po bogatstvu slave svoje, ojačati se po duhu njegovu snazi za unutarnjeg čovjeka. Jednostavno, kad se ovako brzo pročita, nema šanse da se shvati što je Pavao htio reći. Ali rečenica je toliko važna da zaista vrijedi malo zastati i čitati ju dio po dio. Ovu rečenicu recimo često koristimo u domu molitve pri zagovaranju. To će potvrditi Monika koja žustro zagovara. Zašto? Zato što je rečenica toliko bogata i snažna. Prigiba koljena pred Ocem, od koga ime svakom očinstvu na nebu i na zemlji. Dakle, taj Otac koji daje ime svakom čovjeku, koji je stvoritelj svega, koji je iznad svega, i mi smo na neki način dužni prigibati sva koljena pred njim. I dalje piše: neka vam dadne po bogatstvu slave svoje. On je bogat svojim slavom. Ojačati se po duhu njegovu u snazi za unutarnjeg čovjeka. Dakle, on po bogatstvu svoje slave, po svom duhu osnažuje našeg unutarnjeg čovjeka. A što znači naš unutarnji čovjek? Na što se to odnosi? To je naša duša. Dakle, duša osobe se odnosi na na osjećaje i na volju. Dakle, jasno je shvatiti da Gospodin želi osnažiti naš naše osjećaje i našu volju.
Najveći poziv u našem životu je zajedništvo s Bogom, a upravo to zajedništvo se ne događa u našem vanjskom čovjeku, nego u unutarnjem. Dakle, mi u zajedništvu s Bogom možemo biti samo s onim našim unutrašnjim dijelom. Naša duša jedino može biti sa Bogom i to je onda najvažnije. Zbog toga je taj unutarnji dio naš najvažniji dio, jer on ide u vječnost. Naše tijelo neće ići u vječnost, nego naša duša. I ako mi više brinemo za naš vanjski izgled, onda ja o nama. Dakle, svu svoju snagu, svo svoje vrijeme ja želim utrošiti na rad, na snaženje, na jačanje svog unutarnjeg čovjeka, jer ono ide u vječnost. To je ono što je važno. To bi trebao biti zapravo jedan od prioriteta naših molitava. Bože, ja želim biti snažna u sebi, ja želim biti zrela, ja želim da moja duša bude jaka u tebi, ne želim mloha biti u tebi, želim snažnije poći s tobom. Dakle, cijeli naš hod s Bogom do kraja ovog zemaljskog života traži stalnu, neprestanu obnovu tih naših misli i osjećaja. To je zaista nekad malo iscrpljujuće, malo naporno, nekad obeshrabrujuće, nekad smatramo da jednostavno ne možemo pobijediti tu bitku u mislima, u osjećajima, da smo preslabi, ali jednostavno to se od nas traži. I ako se to od nas traži, ako on želi da mi molimo za to, on će nama to dati. Dakle, mi nismo sami u hodu s Bogom. U hodu s Bogom idemo s Bogom. On nas nije ostavio. On nam je sve dao sav alat da mi jednostavno uspijemo u tom hodu. Dakle, obnova misli i osjećaja je neprestana. Neće se nikad dogoditi da ćemo biti toliko snažni i toliko jaki da neće biti nikakve napasti na nas, da neće biti nikakvog problema, da ćemo se svaki put moći automatski obraniti od svake napasti, da ćemo uvijek biti odlično raspoloženi, snažnih osjećaja, da nikad nećemo biti tužni. To jednostavno nije ni obećano u Bibliji, nije rečeno da ćemo na ovoj zemlji biti bez problema, da ćemo biti najsnažniji, da ćemo biti svemogući. I to ne trebamo ni zahtijevati dok smo na ovoj zemlji. Ali važno je neprestano nastojati biti bolji, nastojati truditi se, davati sve od sebe. I kad nam ne ide, ima onaj koji daje snagu, koji podiže. Evo, recimo današnje prvo čitanje iz prve poslanice Korinčanima, ako se ne varam, i piše tamo u drugom dijelu da kvasac ukvasta cijelo tijesto. Uglavnom, meni je nekako danas sjeo taj tekst iz poslanice. Nekako kao da sam prvi puta shvatila da se tu smatra da je taj kvasac ono zlo i u nama, to je zapravo čisto slika. I ako mi dopustimo da mali komadić bude u nama, ako ga prepoznajemo, on je sposoban cijelog našeg unutarnjeg čovjeka razoriti. Dakle, mi toliko smo odgovorni za sve ono što je u nama, za svaku mrvicu, za svaku sitnicu, odgovorni smo za sve ono loše što se zadržava u nama, a što mi vidimo, a iz nekog nemara ili iz misli da se ne može, što zadržavamo u sebi. Dakle, mala štetočina u nama može proizvesti može proizvesti ružne stvari u nama, može nas razoriti. Kao kad imate, na primjer, u kući miša i vi mu dozvolite da on hara po prostoriji, po podrumu, po tavanu, gdje god. Naravno da će svatko od nas, ako uoči primijeti da mu hoda miš po kući, da će sve učiniti da taj miš, da ga više nema.
ili će postaviti prvo kartončiće s ljepilom po svim kutevima prostorije. Ako vidi da danima taj miš nije se uhvatio, on jednostavno, čovjek neće imati mira dok se taj miš ne uhvati. Ako ga ne može pronaći, on će zvati brzo deratizaciju da dođu, da to sve uklone. Dakle, ako smo mi tako revni, kada je u pitanju jedan miš u našoj prostoriji, koliko više trebamo biti revni kada je u pitanju neka štetočina u nama. Ako ćemo sve dati da taj miš izađe iz kuće, mi sve od sebe trebamo isto tako dati da bilo kakva i najmanja zla misao ode od nas. Isti primjer može biti i sa napastima i sa štetočinama koje napadaju kulture u poljoprivredi. Dakle, isto tako uočiš da ti napada neku biljku, biljka sahne vene, trune i ti odmah brzo ideš u poljoprivrednu ljekarnu, kupuješ sredstva da uništiš, da spasiš tu biljku. Dakle, takva revnost se traži od nas da se borimo za našeg unutarnjeg čovjeka. Dakle, ako ne možeš sam, ideš kod stručnjaka, kod Boga i kažeš mu: Gospodine, trebam sredstvo koje će uništiti jednostavno to što je u meni. A to sredstvo je ljubav, najčešće. Dakle, što smo mi u boljem odnosu sa našim Gospodinom, tako ti naši duhovni mišići rastu, jačaju. Isto kao i tjelesni mišići što se vježbom jačaju, formiraju, tako i duhovni mišići. Mi ne vidimo točan trenutak kada oni kreću rast, jer svaka molitva je toliko važna, svaki zaziv Gospodinu, svaka misa, svaki sakrament, sve ono što mi, svaka pročitana knjiga, dijelić iz Biblije, sve to pripomaže jačanju naših duhovnih mišića. I sve od toga je važno, ništa nije suvišno, ništa nije bez veze, ništa nije da ne utječe. Dakle, sve utječe na to bujanje naših mišića. Važna je ta redovitost i ustrajnost u molitvi. Duhovno jačanje nas oprema da živimo pobožno i omogućava nam da se borimo protiv svih kompromisa na koje pristajemo, depresije, straha, odbijanja, nemoći i svih drugih negativnih osjećaja i ponašanja. Jednostavno treba moliti zato da duhovno jačamo. Treba moliti da nam Gospodin da milost, da nam da snagu za točno određenu stvar koja nam ne ide. Ako nemamo ljubavi, Gospodine, molim te, izli ljubav u moje srce. Ako nemamo strah Božji, molim te, Gospodine, izli strah Božji. Dakle, konkretna stvar u kojoj si slab, u kojoj si loš, u kojoj ti mišiću nisu neki, zamoliti Gospodina. Piše u Bibliji da nemamo jer ne ištemo. Kad Gospodin traži od nas baš da mi njega zamolimo određenu stvar, da on nama može izliti taj blagoslov. Kao da Duh Sveti nekad čeka, hoće dat, ali čeka da ti njega zamoliš. Mi smijemo moliti, mi smijemo reći da mi nismo u ovom trenutku sposobni iskazati nekom ljubav, da nismo u ovom trenutku sposobni, da sad jednostavno nemam snage za ustati i moliti. Možeš mu slobodno reći: Gospodine, meni se sad ne da, ja sad jednostavno nemam volje, nemam snage, osjećam da ne mogu i molim te da mi sad daš snagu. Dakle, ne, Gospodine, meni se ne da, ajde, drugi puta ćemo prostiti, nego i meni se sad stvarno ne da, ali molim te, daj mi snagu jer ti to možeš. I zaista kad ga tako zamoliš, on to daje. Ja imam primjer, recimo, u zadnjih nekoliko mjeseci se moj molitveni život malo izmijenjao zbog različitih okolnosti i jednostavno moja molitva više ne može biti na način kakva je do sad bila. Ne može biti u jednom komadu kakva je bila do sad. I bude dana kad mi bude
ne žao zbog toga, nego jednostavno želim to vrijeme, a svjesna sam da se to ne može tako odviti. I ja onda zamolim da mi da snagu da prihvatim i da mi da ustrajnost u sad načinu moljenja kakav ja sad mogu. Ako će biti u danu iscijepkanih 15 minuta, neka bude. I nekad mi to djeluje onako malo teže, taman kad se usredotočiš ili nešto, budeš prekinut i tako, ali to jednostavno ide, jer sam ga zamolila i on mi to daje. I tako je sa svime. On će zaista uvijek biti uz nas, što god da ga zamolimo, ako se tiče naravno njegovog kraljevstva. Jer on želi da prvo tražimo njegovo kraljevstvo. Pretpostavljam da vi svi znate da mi kroz ova predavanja koristimo ovu knjigu, jel tako, Rasti u molitvi? To svi znate, jel? Uglavnom, taj autor, on je predložio jedan popis za molitvu koji će nama pomagati za napredovanje našeg unutarnjeg čovjeka. On je stavio 10 nakana koje su utemeljeni na obećanjima i molitvama iz Biblije koje je Bog obećavao narodima ili osobama iz Biblije. Tako da ćemo mi sada proći svih tih 10 nakana i želim da to bude na neki način večeras i molitva sviju nas. Dakle, to će biti riječ o strahu Božjem, postojanosti, ljubavi, svjetlu slave, da budemo jedno, da budemo dostojni, molitva za naš govor, poniznost i spoznaju. Dakle, objasnit ću svaki pojam od tih, što se traži i na kraju ću kratko izmoliti molitvu da mi zaista iz sveg srca primimo tu snagu. Dakle, prva od nakana je strah Božji. Gospodin je obećao svome narodu u srce staviti strah Božji. Ako mi njega molimo, kao što sam rekla, on će to još više htjeti dati. Ako ti kažeš, Gospodine, ja želim imati veći strah Božji, veći strah od tebe, on će to naravno dati. Nadam se da mi svi razumijemo o kakvom je strahu riječ. To nije strah da mi strepimo od Boga kao zeko kad pobjegne u grm, kad vidi čovjeka. To nije taj strah da mi ostanemo paralizirani i da ne možemo funkcionirati pred njim, nego je to onaj pozitivan strah, više kao strahopoštovanje, kao da gledamo nešto veličanstveno. I kad se zagledamo u tako nešto, mi jednostavno oči se otvore i nemoguće je da onda takvu pojavu, nije pojava, da Gospodina, da ga ne slušamo, da ga ne uvažavamo. Kao recimo u školi kada bi neki strogi profesor predavao neki predmet ili prolazio hodnikom, uvijek nekako se takve profesore više slušalo. Mislim da to svako može potvrditi. Meni osobno su uvijek bili nekako draži takvi profesori jer njihova riječ je nešto značila. Bez obzira što je bio muk, recimo u učionici kod njih, ipak si se nekako osjećao dobro jer si znao da možda razmišlja pravednije, da on neće omalovažiti drugog. Jednostavno je bio je nekakav red, nekako strahopoštovanje. I Gospodin želi da mi to imamo pred njim. Jer kakav bi bio on kada ne bi imao to, kada ne bi tražio od nas da ga se bojimo. Jednostavno mi bi svaki put, a dobro, naš Bogić, on će nama sve oprostiti. Jednostavno ne bi smatrali grijeh da je tako strašan. Baš sam nedavno pročitala u knjizi jednoj Augustina Pelanovskog, naveo je primjer kako možda postoji problem kada mi naviknemo da
kada mi u svojoj glavi naviknemo da će Bog nama baš uvijek oprostiti bez obzira na sve. I nije da neće, Gospodin će oprostiti, ali on jednostavno nekad u nekim situacijama, a to ste sigurno čitali u Bibliji, nekad zaista on pokaže svoju strahotu, svoj gnjev. I Bog to smije, jer je on Bog. I ne može nitko reći kakav je to Bog, on se naljutio, on je sad kaznio nekoga. On nije kaznio jer on mrzi, jer on prezire, jer želi nekoga uništiti, nego jednostavno kada zamislite da, recimo taj autor je naveo primjer, malo je onako težak, ali ok, kada žena recimo prevari svog muža i zamislite sad da žena dođe kući i da ona njemu kaže da ga je prevarila i da on sve što napravi kaže ma dobro, ok, ja tebe volim, ja ti opraštam. I ok, žena vidi da je tako i ona ode i kako je shvatila da on to tako brzo oprašta, ona će to ubrzo opet ponoviti. Jer muž je oprostio, vidi nema problema, nema nikakvih posljedica i ona će to opet učiniti. I sljedeći put ona dođe i kaže mužu da ga je prevarila i on opet, ma dobro, ja tebe volim, ti si moja ljubljena žena. I zamislite, ta žena će vjerojatno, pa to je super, nema problema, ima muža kod kuće koji ljubi, koji oprašta, a ona isto može raditi što hoće. I ta žena će nastaviti to činiti, on će svaki put, ma dobro. I sad zamislite takvog Boga koji svaki put, ma dobro, nema veze, ma dobro, ti si pogriješio, ja ti opraštam, ja te ljubim. Ja mislim da baš Bog nije baš takav, baš svaki put, da će on tako, kao da je mlitav. Nije baš, on točno zna, kada treba malo stati. Kada treba malo pokazati tu svoju stranu. Kada treba pokazati svoj gnjev. Ali to je gnjev koji nas diže, koji daje život. Isti primjer i sa roditeljima. Dakle, ni jedan roditelj kojemu je zaista stalo, koji ljubi svoje dijete svim svojim srcem, neće mu dozvoliti baš sve da radi. Neće uvijek biti blag i on jednostavno treba znati u kojem trenutku ukoriti, u kojem trenutku treba nešto ne dozvoliti. I Bogu hvala na strahu Božjem. Želim isto istaknuti nekoliko biblijskih rečenica koje govore o strahu Božjem. Iz Jeremije. Usadit ću im u srce svoj strah da se nikad više ne odmetnu od mene. Ili Psalam, usmjeri srce moje da se boji imena toga. Izaija, Jahve nad vojskama, on jedini nek vam svet bude. Jedino se njega bojite, strah od njega nek vas prožme. Amen. Ja želim izmoliti sad u ovom trenutku, kad budem izricala ove molitve, to su kratke molitve, možete zatvoriti oči. Želim da svako srce ovdje traži strah Božji. Oče, molim te, izli duha straha Božjeg u svako srce ovdje. Pogodi svako srce spoznajom Tvoga veličanstva da bi živio u strahu pred Tobom. Izli svoju prisutnost sa svetim strahom, koji čini da naš duh drhti pred Tvojim slavnim veličanstvom. Sjedini naša srca sa svojim srcem i riječu i učini da se radujemo u strahu Božjem. Amen. Druga nakana je postojanost. Postojanost često u Bibliji su sinonimi za postojanost i ustrajnost i strpljivost i revnost. Nisu to isti pojmovi, ali su vrlo bliski. Oni govore o našoj vjernosti prema zadacima koje nam je Bog povjerio i daje tu nekakvu snagu da ne odustanemo čak i kad smo pod velikim pritiskom. Dakle, ustrajnost bez obzira na svaku životnu okolnost, na svaku teškoću, na svaku bol, odbijanje, na bilo što djeluje kao da bi sad trebali odustati. Ovaj dar zaista omogućuje ljudima da desetljećima slijede Gospodina, da mu služe svom snagom bez povlačenja. Evo, to je jedan veliki primjer, Biljana i Bartol.
30 godina služite, jel? Jesam dobro rekla. 30 godina revno, postojano, ustrajno i strpljivo služe Gospodinu bez povlačenja i bez obzira na sve teškoće, na sve okolnosti, na sve stvari koje su mogle izgledati kao da se sad više ne može služiti. Bila to obiteljske situacije, problemi, bilo to odbijanja, bilo to nekakve životne, možda financijski problemi, bilo ono što čovjeku stvara tugu, malo ga obeshrabruje. Bez obzira na sve, oni su ustrajali i služili Gospodinu. Autor ove knjige navodi da je jako dobro moliti, recimo, Duha Svetoga za dar postojanosti u danima posta. Često smo vrlo onako odlučni kada želimo postiti na neku nakanu, a kad dođe taj dan posta, posebno kad dan malo odmakne, već gubimo snagu, već smo slabi, već bi mi odustali, već si dozvoljavamo komadić nečega što smo odlučili da nećemo i tako. Uglavnom, dobro je moliti za taj dar. Evo, ja želim da mi molimo Gospodina za ovaj dar postojanosti i revnosti, da budemo i ostanemo vjerni Bogu, posebno kada trenuci budu teški za svakog, a svako ima teške trenutke. Nemoguće je da čovjek proživi život bez jedne teškoće, bez perioda obeshrabrenosti i svega. Nije nam obećano da ćemo živjeti bez problema, opet ponavljam. I ne trebamo posustajati i buniti se jer nam je teško, jer mora biti teško, nije to problem. Ali mi imamo nekoga koji je tu, kad je teško. Dakle, ne, joj Bože, teško mi je, kakav si ti to, nego Bože, teško mi je, hvala ti što si ti tu. Evo, biblijski rečenice su: osnaženi svakom snagom po sili slave njegove za svaku postojanost i strpljivost. Iz Kološana. Solunjani, a Gospodin neka upravi srca vaša k ljubavi Božoj i postojanosti Kristovoj. Evo, sada ću moliti opet za dar postojanosti u svakom srcu ovdje. Nadam se da to svi žele. Oče, ojačaj naše srce postojanošću kako bi vjerno vršili tvoju volju, revno i marljivo, da nikad ne posustanemo u traženju dubljih stvari tvoga srca i volje. Daj nam postojanost da redovito postimo. Usmjeri naše srce u strpljivosti ili postojanosti u koje je Isus hodio. Daj nam snage da izvršavamo svoje obveze prema tebi i da ispunimo poziv svoje službe čak i kad je težak ili malen. Hvala ti, Oče. Amen. Treća stvar je ljubav. Čudno kako je treća stvar, a on kaže da je prvi cilj Duha Svetoga staviti prvu Božju zapovjed na prvo mjesto u životima vjernika, on stavi na treće mjesto. Još jednom, prvi cilj Duha Svetoga je staviti prvu Božju zapovjed. Dakle, ja sam Gospodin, svi znamo, na prvo mjesto u životima vjernika. Nekako sam povezala tu prvu Božju zapovjed sa najvećom zapovjedi ljubavi i dakle, ja sam Gospodin Bog tvoj, ne imaj drugih bogova uz mene i ljubi Gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim umom svojim. Obje se odnose na Gospodina. On je prvi i njega trebamo najviše ljubiti od svega. Dakle, on je prvi i njega trebamo ljubiti najviše od svega. Kada je tako posložen naš život, onda se njegova ljubav preljeva preko nas, u nas, oko nas. Jer smiješno zvuči, ali da bi ljubili Boga potreban nam je Bog. Mi njega ne možemo ljubiti ako mi nismo spoznali da smo mi ljubljeni od njega. Dakle, više od svega treba biti Bog. Kada nam je on više od svega, ta njegova ljubav koja on sam jest, uljeva se u nas. I to je stvarno jednostavno.
mi možemo moliti Duha Svetoga da naša srca obiluju ljubavlju na 4 načina. Dakle, da spoznamo tu Božju ljubav prema nama, dakle kako nas Bog ljubi. Druga stvar je da On ojača našu ljubav prema njemu. Dakle, Gospodine, ja vidim da ja tebe nedovoljno ljubim, ja te želim još više ljubiti i naravno da će ti to dati. Treća stvar je naša ljubav prema drugima. Možemo ga moliti da se naša ljubav prema drugima ojača. I četvrta stvar je da imamo ljubav prema sebi isto onakvu kako Bog ima prema nama. Dakle, 4 stvari. Gospodine, želim znati kako ti mene ljubiš, želim i ja ljubiti druge, želim ljubiti tebe i želim ljubiti sebe. Vrlo jednostavno. Ali zapravo je jednostavno, jer kad ti spoznaš koliko te Bog ljubi, ti automatski njega ljubiš. Jer u nama je tako stvoreno da kad te neko ljubi, ti njega odmah ljubiš. A kad se ja i Bog međusobno ljubimo, tada jednostavno ti želiš svakome tu ljubav dati. I kada ti znaš koliko on tebe voli, ti onda voliš i sebe. Dakle, prvo je da spoznaš Božju ljubav. I onda ga trebaš moliti. Bože, ja želim spoznati tvoju ljubav prema meni. Kako ti mene vidiš, kako ti mene ljubiš, što ti ja značim, što moje srce znači za tebe. Tražite ga to. Evo, ja ga u zadnje vrijeme to nekako sam spoznala kolika je to važnost i da je to nekako, da sve počinje od toga. Da sam zapravo počela hoditi s njim kad sam shvatila koliko on mene ljubi. I sad posvijestila sam si jednostavno da je taj početak, da je to najvažnije. Kad ti znaš kako te Bog voli, sve ove stvari što mi prolazimo, što proučavamo, što rastemo u njima, sve su iza ovoga. Jer jednostavno Bog te ljubi i to je dovoljno. Kao što sam rekla, kad te Bog ljubi, sve drugo proizlazi. Ti ljubiš njega, ljubiš druge, ljubiš sebe. Sve onda se slaže jedno za drugim. Kada ti znaš koliko te on ljubi, ti automatski samo od sebe činiš stvari ljubavi. A to je ono što je zapravo naš cilj ovdje na zemlji. Recimo, događa se da ljudi shvate, da vide da jednostavno druge ljude nekako ne mogu ljubiti, da ih ne osjećaju ljubav, nekako ih ne podnose, svi im idu na živce, svi su im teški. Obično je znak čovjeka koji ne ljubi ljude oko sebe da ne ljubi i sebe. I sad, ako si se pronašao u tome, to nije problem. Sad znaš što trebaš činiti. Dakle, Gospodine, ne mogu voljeti nikog, svi mi idu na živce, svi su mi teški, u svakom vidim manu, svakom je problem i samoj sebi sam problem. Molim te da vidim, molim te da otkrijem da me ti ljubiš, molim te da otkrijem tu ljubav tvoju prema meni. Evo, tražite da vidite sebe onako kako on vas vidi. To je stvarno početak i najvažnije od svega. Evo, biblijski citati. I molim za ovo, da ljubav vaša sve više i više raste u spoznanju i potpunu pronicanju. Zato ljubi Gospodina Boga svojega i sveg srca svojega i sve duše svoje i svega uma svoga i sve snage svoje. Ta ljubav je Božja razlivena u srcima našim po Duhu Svetom koji nam je dan. Dakle, tražite Duha i različe vam svoju ljubav u vas. A Gospodin neka upravi srca vaša k ljubavi Božje i postojanosti Kristove. Evo, želim moliti Gospodina da se izlije njegova ljubav u naša srca. Oče, molim te, izlij svoju ljubav u svako srce ovdje po Duhu Svetom, da se predljeva ljubavlju prema tebi i prema drugima. Molim te da svoju ljubav prema Isusu staviš u naše srce. Molim te za milost da ljubimo Boga svim srcem, svom dušom, svim umom i snagom.
Dopusti nam da shvatimo Isusovu ljubav prema nama i da ostanemo u njoj. Da ostanemo usredotočeni na nju i povezani s njom. Daj nam da sebe vidimo kroz tvoje oči i ljubimo kakve si nas stvorio da budemo. Amen. Dalje je svjetlo slave. Svjetlo slave je onako snažno, jer recimo Pavao dok je bio Savao na putu u Damask je imao iskustvo da ga je obasjalo svjetlo slave i u tom trenutku on se obratio. Kasnije njegovo lice sjaji svjetlom slave. Mojsije je molio Gospodina, pokaži mi svoju slavu. I kasnije njegovo lice kada je bio s Gospodinom je svjetlilo slavom. Ja mislim kada recimo ne mislim, nego sam imala iskustvo kad sam počela dolaziti tako među krugove ljudi koji mole, koji traže Gospodina. Prvu stvar koju sam vidjela na njima da je drugačija od drugih ljudi je njihovo lice. Ono je nekako uvijek nije svjetlilo u smislu da su isijavale zrake, ali uvijek je bilo onako ta neka promjena na licu. I obično čovjek kad se dogodi duhovna promjena u njemu, prva promjena koja je na njemu vidljiva je njegovo lice, njegove oči. Mi možemo tako moliti Gospodina. Isus je i govorio o otvorenom nebu u kojem ćemo vidjeti anđele kako uzlaze i silaze. Ne bojte se moliti Gospodina da svjetlo njegovog lica obašća vaše srce, da iskusite njegovu slavu, primite snove viđenja, da vidite anđele. Evo, molit ću sada i za to. Oče, daj da vidimo svjetlo tvoje slave. Daj nam nadnaravne sastanke, snove, vizije, posjete anđela, očitovanja tvoje slave i svjetla. Kao što si davao Mojsiju, Izaiji, Ezekijelu, Pavlu, Ivanu i učenicima na dan pedesetnice. Gospodine, to te molimo po Kristu, Gospodinu našem. Tekstovi iz Biblije su iz psalma: obasjaje nas Jahve svjetlom svoga lica, gledat ćete otvoreno nebo i anđele gdje uzlaze i silaze, otkrivene lice mu kao kad sunce sjaju u svojoj snazi. Sljedeća nakana je jedno. Jako važna stvar u hodu s Gospodinom u našem unutarnjem čovjeku je da budemo čovjek ili žena jednoga. Što to znači? To znači da trebamo otkriti što je najvažnije u našem životu. Dakle, ona jedna stvar za koju se mi opredjeljujemo. Dakle, ja znam što mi je najvažnije, ja se hvatam toga. Ja želim da to bude jedino i najveće u mom životu. David je recimo to otkrio molivši za jedno, molim Gospoda, samo to ja tražim. To piše u psalmu 27. I izvrstan primjer koji je, vjerujem, svima poznat je Marija iz Betanije, kada u trenutku dok njena sestra poslužuje Isusa, ona sjedi do njegovih nogu i Isus to pohvaljuje svojim riječima da je ona izabrala bolji dio. Molite Duha Svetoga da vam pomogne da ne izgubite usredotočenost na ono što je najvažnije i da govori vašem srcu kad se počnete udaljavati. Dakle, ja želim biti osoba jednog, ja želim sjediti do tvojih nogu. Ti si mi, Gospodine, iznad svega, važniji od svega. Evo, iz psalma 27 do kraja ću pročitati. Za jedno molim Jahvu, samo to ja tražim, da živim u domu Jahvinu sve dane života svog, da uživam milinu Jahvinu i dom njegov gledam. Iz Luke, jedno je potrebno, Marija je uistinu izabrala bolji dio. I Filipljanima, jedno samo što je za mnom zaboravljam, za onim što je predanom pređem, k cilju hitim, k nagradi višnjeg poziva Božjeg u Kristu Isusu. Evo, molit ćemo za tu odlučnost da on bude zaista nama prevažan, da budemo čovjek jednoga. Oče, obvezujem se živjeti kao osoba jednoga.
Pomozi mi redovito sjediti kod tvojih nogu, da promatram tvoju ljepotu poput kralja Davida i Marije iz Betanije. Ojačaj moju želju za time. Pomozi mi održati način života u kojem redovito provodim vrijeme s tobom u tvojoj riječi. Kad nisam usredotočen, privuci moju pažnju i pošalji svoju riječ da me probudi i izbavi me od podijeljenosti srca, kako si činio za svete u prvoj crkvi. Evo, ja vjerujem da vi već do sad vidite da stvarno možete svoju molitvu složiti onako kako se vi osjećate, onako kako je trenutno vaše srce. Onaj problem s čim se nosite, koji vam ne ide, vi njega to jednostavno možete zamoliti. To je vrlo jednostavno. Dalje je da budemo dostojni. Riječ dostojan, da mi budemo dostojni, nije znak da mi tražimo od Gospodina da budemo savršeni, bez jedne mane, bez jedne pogreške, bez jednog grijeha. To mi na ovoj zemlji jednostavno ne možemo izvršiti. Možemo ne znam nija kako duhovni biti molitelji, ali nemoguće nam je da budemo savršeni i to se od nas ne traži. Dakle, mi moramo shvatiti taj pojam, biti dostojan na ispravan način. Riječ je o tome da imamo savršeno nastojanje oko dobra. Dakle, da mi savršeno nastojimo vršiti njegovu volju, slijediti njega, brinuti se za dobro, činiti ono što on stavlja u naša srca. Dakle, ne možemo uvijek sve savršeno napraviti, ali savršeno želim sve to, Gospodine, raditi za tebe. I Bog to jako cijeni, Bog to vidi. Čak i kad toliko često se dogodi kad imamo neku dobru namjeru da ju ne izvršimo na način na koji smo htjeli, da ne učinimo jednostavno tako sveto kao što se ta želja izrodila u nama, ali Bog je vidio tvoje srce, Bog je vidio s kojom nakanom si nešto želio učiniti. Dakle, naš odgovor na Božji poziv treba biti dostojan. Mi želimo izbjegnuti tu zamku padanja, da stojimo i želimo stajati pobjednički pred njim. Evo, biblijski navodi su Solunjanima: učvrstio vam srca da budu besprijekorno pobjednički sveta pred Bogom. Iz psalma: čisto srce stvori mi, Bože, i duh postojan obnovi u meni. Pronikni me svega, Bože, srce mi upoznaj i iskušaj me i upoznaj misli moje. Nemojte se bojati toga da Gospodin iskuša vaše srce, da iskuša vaše misli. Nekad mi baš ne želimo nekako doći pred Boga pa mu reći što osjećamo, jer znamo kakva je gnjilež u nama. Nemojte se tog bojati. Dođite pred Boga i slobodno mu recite da vaše nakane u nečem nisu bile čiste, da niste željeli nekome dobro, da bilo što ono što je zaista loše u vama. Evo, želim moliti za taj dar dostojnosti. Oče, ojačaj moje srce da hodim u mjeri vjere i poslušnosti dostojne toga tko ti jesi i tvog poziva za moj život. Pomozi mi da hodim dostojan tebe, bježeći od svih kompromisa. Pripremi me da hodim u najvišim stvarima na koje si me pozvao. Pomozi mi živjeti slobodan od zamke kompromisa, kako bi hodio besprijekoran i mogao stajati pred tobom pobjednički sa svjedočanstvom da sam htio biti poslušan tebi svim svojim srcem. Sljedeća stvar je govor. O govoru ne bi trebalo previše ni pričati, koliko je to važno za cjelokupan naš duhovni život. Sve ono što mi govorimo, što izlazi iz naših usta, bi trebalo dolaziti iz vodstva Duha Svetoga. Kada mi obuzdavamo svoj govor, mi smo mnogo toga učinili, pomogli smo samima sebi da naš duh, da naša unutrašnjost ne slabi.
zaista je to područje koje nekima možda ide malo lakše, drugi se možda više bore s tom stvari, ali bez obzira svatko od nas mnogo griješi, bilo pričajući svašta s drugima, bile to psovke ili proklinjanja ili ogovaranja ili izricanja riječi koje su jednostavno nepotrebne u našem rječniku. Čvrsto odlučimo, evo sada u ovom trenutku, da želimo obuzdati svoj govor, da ne želimo griješiti svojim govorom. Čak 2 zapovjedi od 10 spominju jasno da ne griješimo svojim ustima. U Bibliji piše u Jakovljevoj poslanici: ako tko u govoru ne griješi, savršen je čovjek, vrstan zauzdati i cijelo tijelo. Iz psalma: čuvat ću put svoj da ne zgriješim jezikom, usta ću svoja zauzdati. Evo, molit ću sada za to da ne griješimo svojim govorom. Oče, stavi stražu na moja usta i pomozi mi govoriti samo riječi koje se tebi sviđaju. Oslobodi me od napadačkog, gnjevnog, nerazumnog, nepristojnog i nečistog govora. Ne daj mi da svojim riječima gušim duha. Svim srcem odlučujem ne griješiti svojim govorom kako bi održao neprekinuto zajedništvo s tobom. Sljedeća stvar je poniznost. Isus nas poziva da učimo od njega kako hoditi u poniznosti. On je spreman učiti nas o tome ako ga mi molimo za razumijevanje. Ako mi njega zamolimo da on nama objasni što je to poniznost i kako mi možemo biti ponizni u svome hodu s njim i u kojim situacijama životnim on od nas traži možda veću poniznost. Jednostavno smo pozvani da taj Isusov mentalni sklop koji on ima u glavi da mi primijenimo na sebe. Način na koji smo do sad razmišljali, gdje smo usredotočeni najviše na sebe, da mi budemo nekakvi vladari, da mi svime upravljamo, da jednostavno to maknemo od sebe, da se ne plašimo poniznosti. To nije poniženje koje uništava, nego koje obogaćuje. Dakle, kad mi prihvatimo ono što Gospodin traži od nas, tu poniznost, kada mi to uzmemo objeručke, kad se odlučimo za poniznost, koliko god nam ona u nekom trenutku bila teška ili nama nemoguća, mi bivamo obilno blagoslovljeni. I zato želim moliti za to. Molim te, Isuse, nauči nas hoditi pod tvojim jarmom poniznosti. Svim srcem odlučujemo učiti se poniznosti srca od tebe. Da primimo spoznaju i nadahnuće koje će donijeti preobražaj naših stavova, govora i dijela. Daj nam mudrost da znamo kako da naše srce bude ponizno. Amen. Iz Filipljana: nikakvo suparništvo ni umišljenost, nego u poniznosti jedni druge smatrajte višima od sebe. Ne starajte se samo svaki za svoje, nego i za ono što se tiče drugih. Neka u vama bude isto mišljenje kao i u Kristu Isusu. Amen. Evo, predzadnja stvar je spoznaja, to je nakana. To je spoznaja, to znači, spoznaja bi značila da mi tražimo od Gospodina da on nas pouči u svemu. Da nam da mudrost, jasnoću, da nas ispuni tom spoznajom koja je njegova volja za svako područje u našem životu. Kako bi mogli surađivati s njim. Kada mi živimo svoj život po svojoj volji, onda mi nismo baš u suradnji s njim. Jednostavno mi njega molimo: Gospodine, pokaži mi što želiš od mene na poslu, što želiš od mene u mojoj obitelji, koja je tvoja volja za mene u mojoj službi, koja je tvoja volja za mene u školi, na fakultetu, bez obzira ako ste domaćica, u bilo kojem području života Gospodin je prisutan i on ti želi pokazati koja je njegova volja. I zaista kada živiš u toj njegovoj volji, automatski taj dio tvog života postaje blagoslov. Tebi postaje lakše zaživjeti, bez obzira na sve okolnosti. On ti daje mudrost kako upravljati novcem, kako upravljati vremenom, kako s karijerom, službom, zdravljem, sa bilo čime.
On će nama dati, ako ga tražimo, spoznaju što je njegova volja za našu državu, za naš grad, za područje u kojem živimo, za narode, za naraštaje. Dakle, on ima svoj plan i svoju želju za svakoga i mi to možemo saznati. Mi ga možemo pitati i možemo dobiti odgovor. Jako je lijepo kada ga to tražimo, jer na taj način mi onda surađujemo s njime. A suradnja sa Gospodinom je stvarno jednostavno najbolji način življenja. Nije uopće toliko važno što je u našem srcu za nešto, nego je važnije što je u njegovom srcu za neku stvar. Mi bi nekad molili za neku stvar određenu, molim te Bože da ovo bude točno ovako i ovako, da se ovo odigra ovako i ovako, da ova stvar se složi onako kako sam ja zamislio, a možda Bog ima neku drugčiju ideju za to. Ajmo ga prije nego što zagovaramo za nešto, ajmo njega zamoliti: Gospodine, što ti želiš za to, koja je tvoja volja, koji je tvoj plan. U Bibliji piše: branitelj Duh Sveti, koga će Otac poslati u moje ime, poučavat će vas o svemu i dozivati vam u pamet sve što vam ja rekoh. Ili Duh istine upućivat će vas u svu istinu i navještat će vam ono što dolazi. Dakle, to stoji u Bibliji, da će on nama govoriti, da će nas upućivati, da će nam objašnjavati. Ja to vjerujem i želim tako živjeti. I želim da svako srce ovdje to želi. Zato ću moliti. Oče, daj nam spoznaju tvoje riječi, volje i putova. Daj nam mudrost kako da hodimo u bliskosti s tobom u svakom području našeg života, uključujući naše financije, raspored, osjećaje, okolnosti, tijelo, odnose kod kuće, u uredu, u službi, budućnost, strahove, ovisnosti. Daj da spoznamo tajne tvoga srca. Što misliš o nama, o našem životu, o gradu, narodu i naraštaju. I evo, zadnja nakana je mir i radost. Mi možemo imati mir u svome srcu, opet ako ga to zamolimo. On želi čuvati naša srca nad naravnim svojim mirom. Nijedan drugi mir koji pruža bilo što na ovome svijetu nije ni sličan miru koji imaš kada si s Gospodinom i on ti to želi dati. Možeš otići na najmirnije mjesto na svijetu, u najmirniju šumu, livadu, bilo gdje, ako nemaš Gospodina, ako ne tražiš njega, nećeš dobiti taj mir. Mi želimo taj duboki mir od Gospodina. Svatko koga je susreo nekad, ko je imao iskustvo sa Ocem, uvijek će posvjedočiti da u srcu osjetio mir. I to je ono što ljude zaista vuče njemu. Baština svakog vjernika je da živi u miru. U Filipljanima stoji da će mir Božji koji je iznad svakog razuma čuvati naša srca i naše misli u Kristu Isusu. Iz Solunjana: a sam Gospodin mira dao vam mir zauvijek i na svaki način. Amen. Molim te, Oče, ojačaj naše srce nad naravnim mirom ondje gdje osjećamo odbijanje, strah ili tjeskobu. Ojačaj naš kako bi mogli nadići svako previranje, zbunjenost i neodlučnost.